Poštovanje, obiteljski sam čovjek, suprug, otac četvero djece od 6, 8, 10 i 12 godina. Animirane serije prikazane na HRT-u izazvale su meni revolt i zabrinutost u svezi informacija koje prenose. Ne radi se tu o stvarnoj borbi za prava žena, ugnjetenosti žena, već primjećujemo ideološke obrasce koji se sad naprasno prenose djeci u udarnom terminu. Djeca ovo ne mogu procesirati, ne mogu razumjeti, izaziva kod njih opterećenje i konfuziju, a dok nema jasne informacije, prilagođene informacije, istinite informacije, počinje indoktrinacija. S druge strane, lik oca i supruga je lik koji je nezainteresiran za svoju obitelj, nezainteresiran za svoju suprugu. Ako mu je već dana neka uloga, vidjeli smo u seriji, onda je to strogi patrijarh koji nema odnosa sa svojom djecom, a supruga je samo stroj za proizvodnju djece. Dakle, ponovno još jedna u nizu smicalica u borbi za takozvanu emancipaciju žene. Vrijeme je da uredništvo i novinarstvo na Hrvatskoj nacionalnoj televiziji postane znanstveno informativno i da bude u službi hrvatskog naroda, hrvatskih obitelji, hrvatske djece.